Više od polovice mladih od 16 do 25 godina imalo je priliku učiti o medijima, dok je manje od četvrtine opće populacije imalo tu priliku. Pokazuje istraživanje koje je za Agenciju za elektroničke medije i UNICEF provela agencija Ipsos povodom šestih dana medijske pismenosti, koji se ovaj tjedan održavaju u Hrvatskoj pod sloganom U ravnoteži online i offline. Uključile su se i obrazovne institucije s područja Brodsko-posavske županije. Dani medijske pismenosti dosegnulo jednu razinu vidljivosti koja je na razini cijele Hrvatske se rade različite radionice, predavanje, bilo koji drugi sadržaj, sve javne ustanovne, odgojno obrazovne uglavnom i na svim razinama, od vrtića do srednjih škola, fakulteta. Tako da mislim da je dobro da se o tome govori, jer ako ne budemo o tome javno govorili i poučavali naše učenike, ne možemo ni očekivati neke rezultate. Koliko je važno omogućiti prilike za razvoj vještina iz područja medijske pismenosti, pokazuju i drugi rezultati istraživanja. 79% djece i mladih od 16 do 25 godina i 48% opće populacije svakodnevno ili više puta tjedno u slobodno vrijeme provede više vremena na mreži nego što su htjeli. A gotovo svaka druga mlada osoba od 16 do 25 godina i svaka četvrta osoba u općoj populaciji osjećala je stres, usamljenost, zavist ili nižu razinu samopouzdanja zbog sadržaja na društvenim mrežama. Mislim da smo svi mi i odrasli i djeca danas svjesni i svaki mobilni telefon zapravo bilježi koliko vremena provodimo na društvenim mrežama. Evo, to je možda jedan ovako korak koji možemo svatko od nas napraviti da zapravo si posvjestimo koliko vremena provodimo u tom virtualnom okruženju, a zapravo bi trebali provoditi međusobno. Najčešći izvori informiranja o aktualnim temama internetski su portali, društvene mreže i televizija. Oni su digitalni urođenici, tako da na drugačiji način percipiraju sve što im se servira. Raspoznaju što je donekle laž, a ono što je istina, možda prije nego neke starije generacije, ali pitanje je što onda s tim rade. Dakle, kakve da to ima posljedice, da li ima uopće kakvih posljedica i da li uopće im je to bitno. Zato je bitno ove teme uključiti u nastavne aktivnosti, posebice u srednjim školama. Dosta radimo s maturantima i sa naravno drugim učenicima koji su još jedna niža razina, dakle, pisanja seminarskih radova, i tu je knjižnica daje punu podršku kako kolegama, tako i našim učenicima, da upravo nauče raspoznati važnost izvora informacija i paralelno se tu, dakle, isprepliču informacijska pismenost, informatička pismenost, pa evo, bez toga ja mislim danas jako teško i u srednjoj školi, a posebno na fakultetu. Programi dana medijske pismenosti se održavaju u školama, knjižnicama, vrtićima i drugim ustanovama diljem zemlje i ove godine sudjeluje Tehnička škola Slavonski Brod. Ove godine smo se odlučili otići u jednom drugom smjeru i zapravo poučavati naše učenike o važnosti dokumentarnog filma. Pa smo u tom stilu i organizirali ovaj tjedan radionice u suradnji s kolegama iz hrvatskog jezika i politike i gospodarstva. Pa ćemo malo diskutirati o važnosti dokumentarnog filma, da li uopće gledaju dokumentarne filmove, kako su provjerene informacije onoga što su čuli i vidjeli na dokumentarnim filmovima. Time ih se želi potaknuti i na razvijanje kritičkog mišljenja, ali i prepoznavanja dezinformacija te lažnih vijesti. Problem dezinformacija nam je bio jako važan u vrijeme korone. Evo, dosta se tada u to vrijeme i o tome razgovaralo, ali zapravo je to cijeli jedan niz vještina koje učenike zapravo trebamo mi, odgojno-obrazovni djelatnici, poučavati i društvo naravno u cjelini. To je zahtjevan posao, traži dosta angažmana, ali evo, nekako pokušavamo da taj dio ipak nauče, da provjere svaku informaciju koju vide na internetu. Jer to je jedini način kako razaznati informacije koje im se svakodnevno nude na društvenim mrežama i u medijima.